Promijenio si me za čitav život. Promijenio si mi pogled na muški svijet, ljubav, vjerovanje, poštovanje. Upropastio si mi mladost, one najljepše i najsretnije godine, a ja sam ih poklonila tebi. Tebi, gospodine dželatu bez srca. Ako se još uvijek pitaš o kome pišem, pa znaj, o tebi, o kome bi drugom. Ti si taj koji je ostavio svoj pečat na mom tijelu u obliku ožiljka što liči na ugašenu cigaretu. Gurnuo me u provaliju, zatrpao zemljom i otišao. Dugo mi je trebalo da dođem do zraka, da stanem na svoje noge i krenem dalje. Toliko se puno čemera i nepovjerenja u ljude skupilo u meni. Tumarala sam životom i čekala da nešto bolje bude. Na kraju sam postala jaka žena. Trudila se da ne pokažem osjećaje, a da nekog zavolim, ne daj Bože. Dušu svoju više nikome nisam smjela dati, ni srce, ništa što je moje, a ti si to davno bacio pod noge. Nakon dugo godina sreća me ipak pogledala, zagrlila, stavila u svoje krilo, pa me ljuljala tako dugo, dok sve što je ružno bilo nije se tebi vratilo i iscerilo. Znam da više nikad nisi našao mira, pao si u onu istu rupu iz koje sam ja izmigoljila, ali ti nisi imao snage da kreneš dalje. Tebe su istrošile one burne noći, žene i pijančenja, ma bio si bijesan na sve ljude. Dok si tumarao ulicama bez svjetla, ja sam se smijala i plesala osvjetljenim velegradom. I tako su se na kraju naše uloge zamijenile. Ja sam se smijala, a ti patio. Ja sam bila sretna, a ti tugu u alkoholu utapao. Znaš, promijenio si me za čitav život. Hvala ti, nepoznati čovječe.